Dobrodošli. Večeras ćemo prezentirati sortu Sauvignon Blanc, Vinaria Golfan. Godina berbe je 2018. I vino dolazi iz Vinogorja Zlatar u bregovitoj Hrvatskoj. Vino je slamnato žute boje, živahnih refleksija, prilično je gusto i kristalno bistro. Aromatski intenzitet je izražen i tipično sortan. Pronalazim herbalne arome poput pokošene trave, nešto agruma poput zelenog grepa i također nešto od cvijeta kamilice i mirisa koji podsjeća na miris morskog kamena. U ustima vino je suho, prilično toplo i prilično meko, svježe i izuzetno ukusno. Srednjeg je kapunog tijela i uravnoteženo. Vino je harmonično, treba ga poslužiti na temperaturi od 10 do 12 stupnjeva u čaši za bijelo vino zvanoj tulipan. Lijepo bi ga bilo poslužiti uz bijelu buzaru od dagnje ili možda neku osvježeniju salatu od piletine sa malo rukole i čeri rajčica, možda par kapi maslinovog ulja i kvasine. Uživajte i živjeli!